Emisiju Sprint omogućila je Brza pošta 1323. Cijenjeni gledatelji televizije Herce Bosne, lijep pozdrav. Košarkaši Širokog zadržali su 100% učinak u prvenstvu Bosne i Hercegovine. U 11. kolu Široki je slavio na gostovanju kod Sparsa s 94-58. Posluši je poražen u Trebinju domaćeg Leotara 92-89. Zrinski je opisao 10. poraz, u Mostaru je slavila Sloboda sa 113-81. Pogledajte što su nakon utakmice izjavili treneri obje ekipe. Pa moram priznati da smo cijelu sedmicu uvjeravali igrače da shvate ozbiljno i moram priznati da smo shvatili itekako ozbiljno utakmicu, odnosno ekipu Zrinskoga, cijeniti sve ono što su radili. 4-5 gala su imali, nažalost, izgubili ovdje protiv Borca i još par domaćih utakmica čak na strani. Neki uvjerljiva pobjeda protiv Mladosti, to je dokaz da su u nekoj uzlaznoj formi i definitivno ako za nekoga mogu reći da nije onako na tabeli tamo gdje bi trebao biti, to je ekipa Zrinskog. Kažem, shvatili smo ozbiljno, imali smo i dobre procente šuta na energiju, na odnos, na korektnu obranu. Na neki način se to vratilo i u napadu, tako da su oba segmenta, kako obranjen, tako i napadački, bili večeras na traženom nivou. Evo, kako ste zadovoljni sadašnjim tijekom prvenstva, sada ste na omjeru 6-5? Da. Pa eto, nažalost, ako ste upoznati, mi smo imali jako, jako puno problema, faktički, ako smijem tako reći, nama je liga je kao da je počela negdje tamo od 4-5 kola, kad smo se konačno kompletirali, jednostavno, u istom momentu, pred sami, 7 dana pred samu ligu, početak lige su čak 3 igrača ispala iz stroja, jedan igrač je kasnila registracija, tako da smo faktički prve 4 kola odigrali, i to najteža moguća, faktički smo odigrali, u nekom sastavu koji je daleko od ovoga objektivno. Tako da, to ćemo, nadam se, pokušati negdje nadoknaditi kasnije s ovim odnosom, vjerujem da to možemo. Čestitke ekipi Slobode za prikazanu igru i čestitke naravno za pobedu. Nisam iznenađen apsolutno prikazanom igrom Slobode, nisam iznenađen time što je kolega rekao još jednom, ja to smatram kao kompliment i sigurno je postrek za naš dalji rad, da su se oni spremali i da su našu utakmicu uzeli ozbiljno. To govori sasvim sigurno i o njihovom profesionalizmu i o onom dobrom što mi budimo kod ostalih ekipa. Dakle, iznenađen nisam apsolutno ničime, niti njihovom prikazanom igrom. Svojim momcima također mogu dobrim dijelom da čestitam na prikazanoj igri. Greške koje smo mi pravili su, neću da kažem očekivane, ali u dobrim dijelom razumljive, s obzirom na težak trenutak u kom smo mi, što se tiče povreda, sitnih zdravstvenih problema koji nas opet izbacuju iz ritma, izuzetno težak period, ja ne znam koliko, na kraju ne interesuje me koliko se ekipa sa time bori u ligi, mi prolazimo kroz takvo stanje trenutno, opet, to nije alibi za nas, ja sam dobrim dijelom utakmice zadovoljan, pojedinim stvarima sam izuzetno nezadovoljan, na nama je da to ispravljamo dalje i da probamo da izborimo neku pobedu čak i protiv kvalitetne ekipe kakva je Sloboda. Ja, evo gdje vidite neku priliku za pobjedu? Protiv kojih protivnika? Što očekujete do kraja prvenstva? Da, mi u svakom trenutku kad na teren izađemo da se takmičimo, mi za sebe priliku vidimo. I protiv prvoplasiranog i protiv nekoga koja je na tabeli ispred ili iza nas. Neka konkretna imena ili bilo koju ekipu niti bih izdvajao, niti se mi time bavimo u našim planiranjima. Naš je jedini plan da unapredimo nivo igre, da smanjimo nivo grešaka koje pravimo i nadamo se da će uz takav rad i dobro zalaganje kako inače prikazujemo i kada nam prođe ovaj period izuzetno zdravstveno težak za nas, ja se nadam da će se i vreme rada poklopiti sa rezultatima. Hrvatski odbojkaški klub Domaljevac priprema se za nastavak sezone u Premier ligi. Domaljevac je vodeća momčad lige i najveći kandidat za osvajanje titule prvaka. Tekuća sezona u Premier ligi je za hrvatski odbojkaški klub Domaljevac najbolja u dosadašnjoj povijesti kluba. U prvom dijelu sezone ostvarili su 11 pobjeda te samo jedan poraz. Nalazimo se na prvom mjestu. Čini se da vodimo 2 boda, da smo ispred Radnika iz Bijeljine. I evo, mi smo se i nadali među prva 2-3 da budemo, ali hvala Bogu kad nas je pokazala ovakva prilika, iskoristili smo ove igrače sa strane, recimo iz Brčkog, koji su bili tu kod nas i uhvatili smo, čini se, i zasluženo prvo mjesto.
Pripreme za nastavak sezone započele su 3. siječnja. Krenuli smo malo što se tiče snage fizike u teretani sa profesorom Mariom Nedićem. Evo sad smo već krenuli dvorana, sat vremena, teretana, sat i pol dvorana. Tako ćemo nastaviti ovaj mjesec, ovaj tjedan. Pripreme je teku najbolje moguće. Krenuli smo jako jeli, sa teretanom i sa dvoranom, tako da smo svi onako i umorni i pod upalama, ali to je, kako da kažem, uključeno i u to sve to mora biti. Tijekom stanke je došlo i do određenih promjena u igračkom kadru, a klub su napustili Marko Milovanović i Jasmir Hukićević. Imamo tu naših domaćih igrača, popunit ćemo rupe koje su nastale odlaskom, to su dva, jedna od najboljih igrača u postavi. I nadamo se da izguramo ovo što bolje, ali u 3. mjesecu početkom play-offa dolazi nam i igrači ponovo nazad, je Marko i Nemanja Božić dolaze ponovo kod nas. U klubu se nadaju da bi ove sezone mogli ostvariti povijesni uspjeh na državnoj razini. Sada apetiti rastu, hvala Bogu, i da nam je zadržati ovo prvo mjesto, izboriti finale kupa, finale prvenstva, pa šta u finalu, to je jedna utakmica šta nam Bog da. To nam je cilj od početka sezone i svi vjerujemo u to da možemo barem jednu od ove dvije titule, da li kup, da li prvenstvo. Naravno, mi se nadamo da možemo i do obje doći, ali evo, preostaje da se borimo za to. Iskusni smo, znači, u tim utakmicama teškim. Da ćemo vidjeti, borit ćemo se, da vidimo kako će biti. Hoćemo li... Imamo zaista finu dvoranu, imamo, evo, primijetili ste da je došlo malo i nekog renoviranja. Sve je prilagođeno odbojici ovdje u Orašju, jer je to, kao što znate, povijesno kolijevka odbojke. I moram se ovim prigodom i zahvaliti vlastima koji prate to, koji su prepoznali i evo, inicirali i podržavamo nas u ovakvim projektima. A za velike uspjehe potrebna je i podrška publike, koja u ovom klubu do sada nikada nije izostala. Imamo najbolju publiku u cijeloj regiji, na prostoru bivše Jugoslavije. Najviše prvenstvenih utakmica dolazi ovdje u Orašje gledat. Prosjek 300-400 osoba, to je za odbojku puna kapa. Tako da ja ne sumnjam da će naši ljudi i ovaj drugi dio sezone nas doći i podržati i pružiti nam maksimalnu podršku. 13. kolo Premijer lige na rasporedu je posljednjeg vikenda u siječnju, a Domaljevac dočekuje ekipu Modriće. Vrijeme da predstavim mog današnjeg gosta, dobrodošlicu u studio radio televizije Herceg Bosne. Želim predsjedniku e-sporta Saveza Bosne i Hercegovine, Anti Šaravanji, dobrodošli. Hvala lijepo na pozivu. Gospodine Šaravanja, što je novo, što je najaktualnije kada je u pitanju e-sport u Bosni i Hercegovini? Pa e-sport je nov i sve je novo oko njega. Mi imamo formiranu e-sport asocijaciju kao neprofitnu udrugu građana i članovi smo Evropskog svjetskog saveza, osnivači smo regionalnog saveza ovdje od 6 država koji je osnovan u Mostaru u hotelu Mepas, tako da ima puno nekih dobrih stvari. Tako da ostala realizacija će biti do nas. E-sport nekako na svjetskoj sceni dojam je da raste iz godine u godinu. Kakvi su vaši podaci, koji su neki realni pokazatelji? Pa ovako, sad već pretprošle godine u svijetu promet je bio preko 250 milijardi. Znači više nego Hollywood i profesionalni sport Amerike zajedno. Znači to je realnost sada. Mnogi su protiv toga, pošto je to... Djeca su, odnosno igrači su unutar prostora, tako da nema tu neke fizičke aktivnosti, a nama je osnovna nekakva poveznica sa sportom fizička aktivnost. Osnovna poveznica sa sportom je fizička aktivnost. Kada je u pitanju Bosne i Hercegovine, e-sport u Bosni i Hercegovini, spomenuli ste nešto ranije u neformalnom razgovoru da postoji inicijativa za osnivanje Premijer lige Bosne i Hercegovine za e-sport. Pa gledajte, mi smo već potpisali sa 10 klubova iz Premijer lige ugovor o suradnji i zastupanju. Predviđeno da se igra 11 na 11, to je najkompleksniji mogući način igre nogometa, pa ćemo vidjeti da li ćemo s vremenom, pošto na svjetskom prvenstvu se igra 1 na 1.
naša je budućnost u ovom. Mi imamo tako dobrih igrača i takvog potencijala da je to šteta što nismo već do sada bolje iskoristili. E-sport Savez Bosne i Hercegovine je formiran. Koliko je to utjecalo na sam sport u Bosni i Hercegovini, odnosno dolaze li nove generacije igrača, pridružuju li se prije svega Savezu, a naravno i klubovima? Pa ovaj E-sport Savez Bosne i Hercegovine smo nedavno formirali. Postojala je asocijacija? Postojala je asocijacija, skoro je u krajem prvog mjeseca, bit će 3 godine od kad postoji asocijacija. I mi smo uradili dosta posla, samo imali smo onako relativno slab odziv sponzora. Tako je, situacija u BiH je takva kako jeste, ali sada kad smo formirali Savez Bosne i Hercegovine, očekujemo pomoć institucija Bosne i Hercegovine iz proračuna, tako da očekujemo da će biti sada puno bolje. Spomenuli ste da Bosna i Hercegovina ima dobre igrače, kvalitetne igrače koji nastupaju na raznim natjecanjima. Možete li izdvojiti neke od rezultata koji su postigli e-sport igrači iz Bosne i Hercegovine? Pa gledajte, najpoznatiji igrač je Nikola Niko Kovač iz Brčkog, koji je nedavno prešao iz jedne ekipe u drugu za 20 miliona dolara. Mislim, to je red veličina vrhunskih igrača. On je među prva tri na svijetu u kanteru, tako da... Sve govori ta cifra, govori sve za podaci, sebe. Da. Kada je u pitanju ova lokalna sredina, odnosno grad Mostar, Hercegovina, ima li tu talentiranih igrača? Pa gledajte, igrača ima, samo moramo napraviti sustav. Nedavno sam razgovarao sa ministrom sporta i školstva Hercegovačke Neretvanske županije i razgovarali smo neformalno o formiranju kao dodatnih nekih predmeta u školstvu, u osnovnoj školi i u srednjoj školi na fakultetu. Jer pravili bi ligu osnovnih škola i ligu fakulteta i srednje škola, pošto su oni na istom rangu kapaciteta, jer najbolji igrači na svijetu već počinju od 18 godina. U biti spomenuli ste također u neformalnom razgovoru jedan grad Novska koja je poznata po tome da ima veliki broj e-sport igrača i koja nudi odlične uvjete za te igrače. Pa oni su napravili čuda. Oni su povukli iz evropskih fondova 420 miliona kuna i prave sada dvoranu od 5000 mjesta u gradu koji ima 10000 stanovnika. I povukli su iz Zagreba sa sveučilišta par smjerova fakulteta za proizvodnju igrica. Tako da ima isto srednju školu za proizvodnju igrica, za pravljanje grafike, tako da oni idu baš pravim koracima prema tome što sam ja poželio da radimo ime u Mostaru. Nadamo se da će zaista doći do toga. A gdje još postoji napredak, ne samo za rad Saveza, nego za uopće tu gaming industriju koja je sve bogatija i bogatija, sve više i više novca se na svjetskoj sceni ide u te svrhe? Pa gledajte, samo nešto što je organizirano može donijeti dugoročno neki dobar rezultat. A ovako nešto ad hoc, ovo bljesne neko, recimo mi imamo jednog momka iz Tuzle koji je predstavljao reprezentaciju Bosne i Hercegovine na svjetskom prvenstvu u Baliju i na svjetskom prvenstvu u Turskoj. I on je jedan od najboljih igrača u elektronskom nogometu. I sada on i kolega su u Zagrebu osvojili kup Hrvatske. Tako da ima pomaka, imamo dobrih igrača, ali jednostavno... Nedostaje potpore. Nedostaje potpore, čak i nekad moralne potpore. Ne samo moralna, potrebna je naravno i financijska potpora za rad Saveza, za rad klubova. Ima li ljudi koji su ipak spremni pomoći, spremni uložiti određena sredstva koja se možda nakon određenog vremena mogu i vratiti? Pa one se sigurno mogu vratiti, višestruko vratiti. Samo kažem vam, tu je jedan problem epskog neznanja. Ljudi ne razumiju to, ne razumiju... Tu smo da ih informiramo. Da. To, ne? Jer ima jedan interesantan stiker na mobitelima kruži. Prije 20 godina majka vuče klinca u kuću s loptom, a sad ga vuče iz kuće sa kontrolorom da ide van da se igra. Tako da mladi su odlučili šta je njihova budućnost, jer u recimo elektronskim igrama nema prevara. Znači, to napravljeno su tako koji bolji je i da je. Uticaj sada nekakvih mešetarenja nema. Možda da napravimo neku kombinaciju igranja van terena, naravno uz e-sport igru, to bi bilo možda najbolja kombinacija. Kada je u pitanju rad samog Saveza, e-sport Saveza Bosne i Hercegovine, kakvi su planovi za budućnost? Planiraju li se organizirati možda neka natjecanja?
Pa ovako, mi imamo namjeru da razgovaramo sa gradonačelnikom Mostara, sa novim premijerom Županije o potpori, odnosno nama su neophodne prostorije za savez, jer sjedište je Federalnog i Državnog saveza u Mostaru. Znači, imamo prvo te neke elementarne potrebe. A mi imamo jako dobru suradnju sa portalom koji je centar gaminga u Hercegovini, čak i više, trenutno je najbolja i najveća igraonica u Bosni i Hercegovini. I imamo apsolutno... U kojem se portalu radi, prosite? Portal ovdje u Orci, baš se zove portal, klub, odnosno igraonica. I problem je tu kod ljudi, kad vi kažete nekome igrica, onako odmah vas nekako... Drugačije shvate. Recimo, Crnogorci su sada bili su puno gori od nas, lošije razvijeni, i onda su dobili jednu firmu, Kodio, koja daje 30.000 eura mjesečno. Plus osigurala im je prostor i svu infrastrukturu, tako da mi smo u odnosu na nje onako zanemarljivi. Idemo na neki entuzijazam pojedine ljudi, ali... Dobro, u biti savez raste, s obzirom da ste tek redavno registrirani, uz neku potporu sponzora, uz potporu lokalnih vlasti, naravno i onih na višim razinama, opet se može doći do ekspanzije sporta u Bosni i Hercegovini. Gospodine Šaravanja, hvala vam na gostovanju na televiziji Herceg Bosna. Imate li još što dodati za kraj? Pa ja bih samo pozvao sve ljude koji mogu pomoći, da pomognu, i sve ljude koji su bilo kako i na koji način vezani za e-sport, da nam se pridruže. Svi su dobro došli, svima su otvorena vrata i ja ih pozivam da nam pomognu. Gospodine Šaravanja, hvala još jednom na gostovanju i puno uspjeha u vašem radu. Hvala vam lijepo. Mi, poštovani gledatelji, nastavljamo emisiju. Kolegica Olivera Dimača donosi prilog o nogometnom klubu Kiseljak. Nogometni klub Kiseljak startao s pripremama za drugi dio sezone. Treneri su odradili prvi trening s ekipama. Početak godine donosi i lijepu najavu kako će omladinski pogon nogometnog kluba Kiseljak, kadeti i juniori biti oslobođeni plaćanja članarine. To je jedna velika stvar, sigurno u našem okruženju ovdje, a i dalje, rijetko koji klub da ima da je oslobodio omladinsku selekciju članarina. Ima ljudi koji jednostavno iz nekih razloga nisu u mogućnosti, djeca bi trenirala, ne mogu da plaćaju. Do sada je to tako bilo. Međutim, evo od ove nove godine jedna dobra stvar se desila, jedna pozitivna priča, zahvaljujući našem predsjedniku Peri Pecerepu i ljudima koji su uz njega u klubu, tako da će sigurno biti oslobođeni djeca članarina. Sigurni su kako će takva odluka u klub privući veći broj djece, potaknuti ih na bavljenje sportom, a i klubu dati zdrave temelje. To će sigurno puno za nas značiti, jer nekima je to možda i puno i dati sve, ali vjerojatno će doći više i djece sada u klub trenirati, jer prvi dio polusezone nam nije baš bio dobar, nismo baš naš cilj ostvarali, ali drugi dio sezone će vjerojatno biti bolje, jer već je puno djece došlo u naš klub. Momaka od 2004. godište. Evo, kako ste kao klub, recimo? Koliko vas će možda sutra preći, nije baš sutra, ali evo narednu sezonu... Pa svi želimo taj prvi tim da predstavimo naš grad i sve, jer svima nama to sam da ostvarimo neki velik uspjeh. Nogometni klub Kiseljak natječe se u drugoj ligi Federacije BiH skupina Zapadu, u kojoj je 15 ekipa iz Središnje Bosne i Unsko-sanske županije. Teška je liga, kažu, veliki su troškovi prijevoza, no u klubu ističu kako imaju stabilnu financijsku situaciju. Ako neki klubima ide krivulja nadole u nas, jer evo, s ovim pokazateljem, to smo, ako oslobodimo, kažemo, i kadete i juniore plaćanje, to je jedan uspjeh. A što se tiče financijske situacije, dosta je dobra i stabilna. Znači, ja popet kažem, zahvaljujući našim sponzorima kluba, što ovim velikim, što ovim manjim, tako da dosta smo stabilni klub. I čim je takva stabilnost, onda se može nešto i raditi preko toga. Evo, ja ću navesti primjer, naši juniori, perspektivni juniori koji dolaze za seniore, plaćeni su, imaju dnevnice, imaju prevoz, imaju sve što imaju senior, tako da vodimo računa o tim mlađim igračima i kažem, dobre stvari dešavaju tu trenutno. Za sada nemaju ambicija za veći rang natjecanja. Strategija kluba je pojačati rad s mladim igračima. Nemamo neke ambicije za ulazak u prvu ligu federacije. Za sad je to možemo napredovati na ovu polsezoni, ali kažem, puno nam je bitnije da neki akcenat naložim u školu nego sada za neke rezultate seniora, gdje bi nas još više iscrpilo financijski
kažem kao Jusup prvu ligu federacije gdje mislim u momentu da je onaj po meni onaj nezamislivo, ali evo infrastruktura sve je tu, pa ako bude nekad godinu dana, 2, 3, 5 i prva liga nam ne bila onaj strana. Zdravo ozračje vlada u klubu, pokazuju to i izjave trenera i igrača. Ja sam ovdje već dugi niz godina, tu sam prohodao, tako da kažem, cijeli život sam tu i sigurno zadnjih 3-4 godine stanje klub nikad nije bilo bolje. Od uvjeta, od sami ljudi koji to financiraju, od općine, od predsjednika, naših sponzora koji nekako po sezoni u sezonu sve više se odazivaju, od naših trenera koji evo, svi su licencirani, treneri, kvalitetni treneri, do igrača koji stvarno, ja kažem, imamo zdravu sredinu, dobre uvjete. Mislim da Kiseljak, nogometni klub Kiseljak radi velike stvari, lijepe stvari, ide se korak po korak. Ljudi često znaju pričati o nekim višim rangovima, ok, možda sutra dođe vrijeme i za to, ali trebamo napraviti zdrave temelje, trebamo napraviti kvalitetnu, zdravu sredinu, pa kad napravimo iskorak da vrijedimo, da smo konkurentni, da trajimo. U klubu su zadovoljni stadionom i samom infrastrukturom. Zahvaljujući donaciji Federalnog ministarstva kulture i sporta, renovirali su postojeće prostorije kluba. Kupljene su nove perilice, sušilica, tuševi, a najavljuje se i završetak novih prostorija po UEFA standardima. Sve to kao i neposredna blizina hotela, Kiseljak čini atraktivnom lokacijom i za druge klubove. Tu je onaj, svake godine, nazad 3 godine surađujemo sa NK Hajdukom. Znači, to je klub, to su ljudi koji su prezadovoljni ovdje prijemom od stadiona, od grada, svega. Tako da imamo dobre odnose sa njima i imamo odnose sa svim dobre. I sa Federalnim savezom, i kantonom, i SBK, gdje je bilo finale juniorskog kupa. Tako da, stadion je primavljiv, sve je tu, kažem, dobro uređeno, tako da svak voli u Kiseljaka doći, igrat, od travnjaka do tribina, infrastrukture do svega. A na kraju krajeva i mi smo dobri domaćini. Igrači i treneri zahvalni su i svojim navijačima prikazama, ali i svoj drugoj vjernoj publici koja je uvijek uz njih. Za 11. veljače najavljuju tradicionalnu zabavu Plavo-bijelu noć nogometnog kluba Kiseljak, koja će se održati nakon 2-godišnje stanke u prostorijama restorana Tibra Pacific. Nakon nogometa donosimo jednu priču iz kickboksinga. Predstavljamo kickboksing klub Dragovoljac iz Livna, koji okuplja veliki broj zaljubljenika u ovaj sport. Mnogi za kickboks kažu da je jedan od najspektakularnijih sportova, čime ga definitivno čini kombinacija udaraca nogama, kikova i boksa. Samo par minuta nakon ulaska u dvoranu livenskog kickboksing kluba Dragovoljac bilo je dovoljno da se uvjerimo u svu atraktivnost i privlačnost ovog sporta. Livenski kickboks klub Dragovoljac već gotovo 20 godina stvara nove kickboks borce, ali i nove prvake. Veliku ljubav prema borilačkom sportu livenski entuzijasti pretvorili su još prije 20 godina uspješan kickboksing klub. U Zagrebu 30 godina non stop u borilačkim sportovima. Došao sam tu, osnovao sam ovaj klub, znači već od 2005. kad smo krenuli sa prelizima, 2007. smo to legalizirali, na ministarstvo pravosuđa registrirali i krenuli u Premier ligu i državna prvenstva. I evo, svjedoci ste što u reprezentaciji Hrvatske kao i u BiH da mi uvijek dajemo redovno šampione, reprezentativce. Sam klub kroz ove godine prošlo je sigurno preko 200-300 djece. Znaš, samo teško je sačuvati djecu jer je to takav sport, ali trudimo se da nešto napravimo. Znaš, uvjeti su kakvi jesu, brane, ja to pokušavam održati koliko možemo. U biti onaj klub počiva na njemu i na meni. Mislim, malo skoro nikakve pomoći nemamo sa strane i to, ali bitna je ljubav i volja da se to nastavi i da se radi. Trenutno je u klubu oko 30 aktivnih boraca, svih uzrasta. Kako nam kažu, u klubu od 7 godina do 77. Puno je u klubu želje i volje za radom, ali i čistog borilaškog i sportskog talenta. Imamo dosta talenta, evo vidite ova 2-3 mala, Munka posebno, evo mali Keškić, Nikša, koji je se prošetao i u tekvando po hrvatskom prvenstvu, po prvenstvu BiH, a evo i u kickboksu je uspješan, uvijek je u finalu. Livno ko Livno je jedan manji gradić, znači sam materijal koji uđe unutra nije sad materijal koga može očekivati nešto. Ali eto, kogod dođe, mi pokušavamo njega napraviti borca, pa uspijemo ili ne uspijemo, to je opet malo do nas.
A da ne bude do njih i do kluba, brine se trener koji svakodnevno pozornost posvećuje svim borcima. Svakodnevni treninzi i upijanje novog znanja su ono što uz veliku disciplinu odlikuje ovaj livenski klub, ali i njegovog trenera. Još je kod njega ono vojna disciplina, čisto, uredno, o tako se moraju ponašati svi naši momci. Bio on šampion države, Evrope ili svijeta, mora biti jedna kao i svi drugi. Disciplina pod broj jedan, znači bez discipline nema danas onaj vrhunskih sportaša, jednostavno disciplina je osnova svega. Znači ako nema nje, ako sve kreni samo od neke iz Afrikancije šale, nema šanse da ovaj napravi sportaša, pogotovo u borlačkim sportovima. Gotovo po pravilu sa svih natjecanja na koje odu, borci kickboxing kluba Dragovoljac vraćaju se sa pobjedama. Na naš upit koja su im najdraža i najznačajnija natjecanja, odgovaraju da ih ima previše na kojima su odnijeli naslove prvaka da bi izdvojili pojedino natjecanje ili borbu. Ono o čemu nam najviše pričaju sa posebnim sjajem u očima je o njihovoj ljubavi prema kickboksu i koliko kroz svakodnevno zajedničko treniranje i druženje postaju jedna velika obitelj. Kad dođeš vamo i kad kreneš trenirati, svidi ti se i ideš samo, znači gladan si, ideš sve, želiš više. Uvijek želiš jače, želiš nešto postići i teško je stati kad kreneš, baš je teško stati, ona, zaljubiš se i nema nazad. Pa to je takav sport koji jednostavno volite ili ne volite, nema nešto između, to ako zavolite u tome ste 100%, ako ne onda nije to za vas, to je to. Nekad naravno bude malo presinga i svega. Ali dobro, sve u svemu, atmosfera je uvijek super, super na treningu. I zezamo se, ali kad se radi, radi se. Iskreno daje mi više samopouzdanja, tako da osjećam se sigurnije. Nekad se smijemo, nekad se zajedno ljutimo, nekad zajedno i plačemo i to je takva vrsta sporta. Definitivno nije za svakoga, ali ko zavoli, to je ljubav za čitav život. Osim što u klubu treniraju većinom Livnjaci, odnedavno je u klubu i jedan širokobriježanin koji je upravo sa Dragovoljcem postao prvak države. Gospodin Branko Mihaljević, njegovu preporuku, on me uzeo da me trenira. Ovdje sam u klubu osjećam prihvaćeno trenera Ivana Keškića koji je sa mnom do sad napravio najbolje rezultate u mojoj karijeri. Pa ćemo vidjeti što dalje donosi budućnost. Ja se nadam još europski i svjetski pozornici. A europske i svjetske pozornice su ono što doživljava Kickboxing Savez BiH od kad je na njegovo čelo došao predsjednik Dragovoljca Branko Mihaljević. Dobar rad u klubu bio je garancija da će se u Savezu raditi velike stvari. A za odlazak na neka međunarodna natjecanja znači trebati novac. Mi jedini smo Savez koji od države da dobijemo liti jednog feniga. Posljednje prvenstvo svijeta iz Italije, od kad sam ja preuzeo savez, ovo su povijesni rezultati kickboksi saveza u ovoj godini. Znači, nikad kao ova godina. 17 medalja, 3 zlatne, 9 brončani i 5 srebrnih medalja. To je, ja mislim, ono, maštaju reprezentacije kao što je Njemačka, vele sile, Poljska, tamo Rusija da osvoje toliki broj medalja. Bili smo jedna od najuspješnijih reprezentacija na svjetskom prvenstvu. Vratimo se za kraj još malo livenskom Dragovoljcu. Gloria je mlada livenska srednjoškolka koja je željela trenirati samo kickboks i ništa drugo. Nikša je desetogodišnjak koji trenira već 7 godina. A Zdravko? Zdravkove godine nećemo spominjati. Reći ćemo samo da i dalje prati tempo onih najmlađih. Najgore je bilo reći roditeljima, iskreno. Jer kako sam cura, bila im je nekako reakcija, ono, a joj, šta ćeš ti tu, pa ono, neko će te razbiti, pa i sve to. Ali eto, ja sam počela trenirati, iskreno svidio mi se sport. Pa imao sam dosta nastupa i dosta medalja, 11 medalja, 4 zlata, 4 bronce i 2 srebrne. I što ti je najdraže od svih tih nastupa, ili možeš izdvojiti jedan? Jedan nastup, to je nastup iz taekwondo u Imotskom. Tada sam bio najbolji mlađi kadet. Čak jedan ispušni ventil za danas svakodnevne ove stresove, probleme, ne znam ja kako. Moram vas pitati, krenete raditi svi skupa i radi neki mladi pored vas. Kako se nositi s ovim da morate platiti tempo mladi? Pa još uvijek mogu. Da kažem iskreno, još uvijek mogu, bar ja tako mislim. Sad kako to izgleda sa strane, ne znam. Ali što se tiče mene, još uvijek sam u dobroj kondiciji. U kratkom vremenu od jednog treninga što smo proveli u dvorani livenskog kickboxing kluba Dragovoljac, shvatili smo da je uistinu puno boraca na koje će BiH i regionalna javnost morati obratiti pozornost u budućem razdoblju. Budi borac, budi Dragovoljac. Premijer liga u futsalu nastavlja se idućeg vikenda. Malo nogometni klub Rotnje u drugom dijelu sezone vodit će Tomislav Bevanda, povratnik na klubu Čitlučana. Za radio televiziju Herceg Bosne govorio je o svojim ciljevima u klubu
i očekivanjima od mlade momčadi. U nekih par tjedana smo obavili nekoliko razgovora u kojima smo evo, ipak na kraju se dogovorili. Čak smo bili u nekim pregovorima na početku sezone, međutim zbog nekih privatnih obaveza nismo se uspjeli dogovoriti kako sam ja zamislio, tako da evo, na polusezoni smo ostvarili neku suradnju i evo, drago mi da se ponovo vraćamo u Brotnju i da pokušamo napraviti neke prave stvari. Evo, koliko o tom slabeva da pozna ekipu? Pa ekipa je dosta promjenuta u odnosu kad sam bio zadnji put ovdje. Ekipa je pomlađena što je jako bitno, međutim ja to i volim i sigurno neće ostati na ovom igračkom kadru. Radimo nekim pojačanjima, već većinom će to biti neki mladi momci koji su za mene ovako veliki potencijal i budućnost BiH fucala. Dobro, sam htio pitati, ima promjena igračkog kadra, je li ko otišao? Trenutno nije niko otišao, ali još slažemo tu evo, nazvali igračku križaljku. Jako malo je vremena do početka sezone i nećemo uspjeti odraditi pripreme kako smo mi zamislili, tako da ćemo žrtvovati sigurno dva, ako ne i tri kola da odradimo dobre pripreme, a u toku tih priprema će sigurno doći do promjene u igračkom kadru. Evo kako su zamišljene pripreme, sad ste ovdje trenutačno ovdje u teretani? Pa evo, prvi dio priprema je zamišljen sa našim kondicijskim trenerom Frankom Gugićem. Napravili smo neku kombinaciju njegovih treninga sa dvoranom i sa tehničko-taktičkim stvarima. Tako da u sljedećem tjednu krećemo malo više sa tim nekim stvarima u što se tiče dvorane. Mislim da će biti dovoljno neki mjesec dana da napravimo pripreme kako mi želimo. Tako kažem da ćemo morati žrtvovati barem dva kola da dostignemo željenu fizičku spremu. Što će novoga donijeti Tomislav Bevan da obroti? Na čemu ćeš insistirati? Pa evo, vidit ćemo. Moj stil igre je neki zamišljen visoki pressing sa jako puno posjeda lopte. Normalno da sve to ovisi o igračkom kadru, ekipi. Ne može svaka ekipa ispuniti sve zahtjeve, međutim radit ćemo upravo zbog toga na pojačanju igračkog kadra za stvari koje sam ja zamislio kako bi trebali biti. Evo, s upravom kluba sigurno se razgovarao o nekim ciljima. Koje je cilje mnogo to kluba Brotnju? Pa evo, vidit ćemo, ova sezona je cilj sigurno taj play-off, da se klub proba stabilizirati i evo, najviše smo u nekim dogovorima, pregovorima za sljedeću sezonu gdje će stvar biti malo drugačije. Tako smo zamislili da će se to ostvariti, vidjet ćemo, međutim ova polusezona će nam biti neka, ajde rećemo, neko probno vrijeme da to postavimo kako želimo. Evo, koliko su upratio prvu polusezonu, po tebi favorite za osvajanje naslova prvaka, ko će se boriti za opstanak? Pa ne znam, jako je teško prognozirati, liga je jako jednačena što se tiče lige za opstanak, ima jako puno klubova koji su po meni tu negdje. Nisam iskreno previše pratio zbog tih nekih privatnih obaveza ligu detalje, tako da mi je teško govoriti o imenima koji bi mogli biti, ne znam, nija glavni kandidat za ispadanje. Isto tako što se tiče naslova, pa mislim da tu sad ima par klubova koji mogu zaprijeti starog gradu koji zadnjih godina dominira u našem prvenstvu, tako da mislim da bi liga mogla biti zanimljiva. I evo, za kraj znamo da dosta čitučani prate nogometni klub Brotnju, budu je ispunjene tribine, sigurno poziv da budu i dalje uz vas. Da, to je jako bitno, pogotovo u ekipi koja će biti sigurno mlada. Pozvao bi sve naše navijače da se evo, okupe u što većem broju svako kolo i budu nam ta jako bitna podrška za nas u nastavku prvenstva. Stigli smo do kraja emisije. Budite i dalje uz program televizije Herceg Bosne. Lijep pozdrav!